Uvjeren sam da će vraćanjem se u predsjedništvo Bosne i Hercegovine predsjedništvo biti mjesto dogovora, dijaloga, kompromisa, da ćemo ponovo vratiti naše saveznike bez kojih teško možemo rješavati probleme u Bosni i Hercegovini, a izgubili smo saveznike zbog neodgovorne i neozbiljne politike. Znate, Amerikancima neko dva puta kazati ne u aprilu 2006. i 2009. godine i očekiva da nam ponovo dođu. Sa vraćanjem Bakira u predsjedništvo uvjeren sam da će nam se vratiti i saveznici i na istoku i na zapadu.